Šta smo Sve reći stavljala? stavili. Aha, stavili smo prvo Kako je procedura? boju, onda smo ju ponovno stavili gusto da ju pređemo sa onim, kako se zove, četkom. Aha. Onda je išla svjetlija boja četkom, nakon toga obični vosak, pa bijeli vosak. To. Na kraju I onda? malo bronce. A hoćeš nam otvoriti ladicu? Jesi ti zadovoljna? Ha? Da. Sa svojim bež, French country style, Smiješno, ne? koja je bila žuta. Šta smo Sve reći stavljala? stavili. Aha, stavili smo prvo Kako je procedura? boju, onda smo ju ponovno stavili gusto da ju pređemo sa onim, kako se zove, četkom. Aha. Onda je išla svjetlija boja četkom, nakon toga obični vosak, pa bijeli vosak. To. I na kraju I onda? malo bronce. A hoćeš nam otvoriti ladicu? Da vidim. Da. Da. Ovo je. Pa na Instagramu. Dobro, srećo, nemam Instagram.